Vaga je pokazala 10 kilograma metala. U sljedećoj sekundi visjeli su s Ivana. Privukao ih je poput živog magneta. Prije nekoliko mjeseci baka je primijetila nešto neobično. Stvari su se lijepile za šestogodišnjeg unuka, od vilice do utega. Sve njemu moraš zapuniti. Što si sve do sada stavio? Slice, vilice, mobitela, daleške. Od jedne vilice do cijelog pribora za jelo. Roditelji gotovo bez riječi. I sestra Silvija mislila je da je riječ o igri. Došla je gore, veli baka, daj mi ovo lipilo, kaj si bu mi ja to zalipila. Nisam mogla vjerovati da to moj sin stvarno može. Privlačenje vilica i mobitela za njega je igra. No sve više onih kojima je, kako kažu, Ivanov čudesan dodir ublažio bolove. Kako staviš rukice? Tak. Stavljam ruku i samo osjećam bol prolazi, neka vrućina, ne. Kroz nekoliko minuta bol nestaje. Ali on to isto temperaturu osjeća, peče ruke, mokre su mu ruke. Tako da ste i vi mokri, kak i on, isto se oznojite. Nismo sami još svjesni kad se s njim događa. Veseli i znatiželjni šestogodišnjak često upada u nevolje, no čini se kako ga ozljede zaobilaze. Njega je struja nedugo udarila 220 vati i on je samo pao dolje i gledali i rekao, mama, ja sam samo prosvjetlio. Iako ga roditelji još nisu vodili liječniku, stručnjaci imaju mišljenje o ovom fenomenu. Radi se o igri gena, genomu, sklopu gena koji daje čovjeku one moći koje obično nazivamo nadnaravnima, ali one su ipak prirodne. Riječ je o jedinstvenom fenomenu koji je nemoguće protumačiti, kažu stručnjaci. Sklopu gena koji jednoj osobi od milijun daju neobične moći.